Dragi slušatelji Radio Postaje Mir Međugorje, dobrodošli u emisiju Susret, prvu u novoj 2018. godini. I stoga vam i ovoga osmoga dana smatramo da nije kasno čestitati novu godinu, pa neka vam je sretno i blagoslovljeno. A večeras, dakle 8. siječnja 2018. godine, u prvoj emisiji Susret u novoj godini, osvrnut ćemo se na emisije kroz proteklu 2017. godinu. U prvoj emisiji Susret 2017. godine 9. siječnja naš je gost bio Don Pero Miličević, svećenik Mostarsko-duvanjske biskupije, tada student kanonskoga prava na Gregorijani u Rimu s boravkom u Zavodu Germanicum, a sada tajnik biskupa hercegovačkih biskupija monsignora doktora Ratka Perića. Taj mladi svećenik je umjesto priče o onima zbog kojih je kao sedmogodišnjak proveo 8 mjeseci gladan na hladnom kamenu logora muzeja u Jablanici, u kojem su isto razdoblje i jednaku sudbinu proživljavali 6 mu braća i sestara i majka, ne znajući da im je otac ubijen istoga jutra kada su oni zatočeni, naglasio: "Ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio." Zapravo je to mladomisničko geslo svećenika koji će svojim govorom posvjedočiti: svećeništvo je radost, Bog čini čuda u našim životima i u tebe se, Gospodine, uzdam. Čemu je očajavanje kad imamo Boga? Čemu je očajavanje kad nam je Bog dao nadu? Nadu koju, evo, crpim i u svom svećeničkom životu jeste iz života i blaženog Alojzija Stepinca, koji mi je nekako i uzor, ali i uputa kako treba činiti. Kao bivši germaničar, on je prošao ovo isto što mi sada prolazimo u Rimu, studij i učenje jezika, udaljenost od svoga doma, udaljenost od svoje domovine, ali isto tako i želja učiniti dobro. Jer njegove geslo: u tebe se uzdam, Gospodine. To nemojmo nikada zaboraviti, da se uzdam u Gospodina, a sve ostalo će proći. Ta Isus je rekao: sve će proći, ali samo nebo i zemlja će čak proći, ali riječi moje neće. Evo, to je ono iz čega crpim nekako snagu, pogotovo i snagu iz svete mise, svete ispovjedi. Pa evo još jedno svjedočanstvo. Prije 6 godina, 2010. obavljao sam duhovne vježbe sa patrom Ivanom Fučekom u Njemačkoj, to su takozvane odlučujuće vježbe za nas germaničare, i on me jednom pitao: zašto ti želiš postati svećenik? Napiši 2 razloga zašto želiš biti svećenik. I 2 razloga na koje sam ja naveo jeste slaviti misu i ispovjedati. Evo, to neka bude cijeli život: slaviti Euharistiju, slaviti Boga, slaviti misnu žrtvu, jer slavići misnu žrtvu za čovjeka slavimo Boga, a ispovjedajući drugoga ispovjedamo naravno Boga, ispovjedamo svoju vjeru, jer vraćamo ljude Bogu. A naravno i mi svećenici se ispovjedamo, i to nam je i svima nama, svakome od nas svećenika, poticaj da bolje živimo, da se uzdamo u Gospodina, da se ne predajemo, jer vidimo da Bog iz mnogih loših situacija zna dovesti na dobro. Gost susreta 23. siječnja bio je Borko Gunjača, zauzeti katolički laik iz Omiša, u struci grafički inženjer, a budući da čitav život radi kao fotograf i snimatelj, mnogi ga poznaju po već prilično bijeloj kosi i bradi, uvijek s fotoaparatom i krunicom u ruci. Župnik ga je, predstavljajući njegov autorski kalendar Pobjeda svetih, opisao riječima: zaljubljen u Boga. Kalendar Pobjeda svetih za prošlu godinu bio je povod za razgovor o samo dijelu tema iz bogatstva koje u sebi nosi jedan Bogom bogati i ispunjeni život. Iz njegovog govora izdvajamo geslo Josipa Štadlera. Da, jedno od najvažnijih njegovog geslo da iskažem, kojega se ja pokušavam držati, a to je: prema Bogu imaj srce djetinje, prema bližnjemu srce materinje, a prema sebi srce sudačko. I to pokušavam u svom životu nasljedovati i razmišljati o tome svaki dan. To je postulat evanđeoski i to je čisto evanđelje. I da ne ulazimo, što Papa isto često naglašava, da ne ulazimo u osude, nego da najprije osudimo sebe, pa onda u drugome tražimo opravdanje i molimo jedni za druge. A uz tu molitvu, evo, mora naglasiti jednu bitnu Fatimsku godinu, 100 godina Fatime. Prije svake pričesti već godinama
mi je jedna od najdražih molitava koju volim izmolit. Moj Bože, vjerujem u te, klanjam ti se, uzdam se u te i ljubim te. Molim te za sve one koji ne vjeruju u te, koji ti se ne klanjaju, koji se ne uzdaju u te i koji te ne ljube. To je anđeo prije gospinog kazanja rekao djeci u Fatimi i ta molitva i preporučuje da se moli tri puta i svaki put prije pričesti. Molim i Bog mi da milost zaista da ne osjećam mržnju prema nikome, nego osjećam da treba moliti za sve one koji su na neprijatelji, kako Isus kaže, zbog toga što smo svi potrebni obraćenja. I to je jedini put. I kao što prethodni sugovornik reče, tijekom 2017. godine obilježavala se 100. obljetnica gospinih ukazanja u Fatimi, pa je Hercegovačka Franjevačka provincija Uznesenja Blažene Djevice Marije na nebo organizirala 2 provincijska hodočašća u to mjesto u Portugalu, gdje su gospu vidjeli, susretali i s njom razgovarali maleni Franjo Jacinta, sada sveti, te Blažena Lucija. Hodočasnici su uz Fatimu posjetili niz drugih hodočasničkih destinacija, među kojima su Lourdes i Santiago de Compostela. U emisiji Susret 30. siječnja o tome je govorio fra Stipe Biško, koordinator priprema hodočašća, župnik župe Uznesenja Blažene Djevice Marije na Širokom Brijegu, a za kraj je izgovorio dio molitve gospi Fatimskoj. U ljubavi i zagovoru tvoga srca, ti kraljice, budi uz nas. Polažemo svako dijete, mladića, djevojku, oca obitelji i majku obitelji. Tebi predajemo svaku redovnicu, redovnika i svećenika. Budi majka milosti i mudrosti, svima odgovornima za našu sadašnjost i budućnost. Izmoli nam brojna i sveta duhovna zvanja. Kraljice mira, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše, da uđemo u vječni mir, u radost Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. I u idućoj emisiji ostali smo na Širokom Brijegu, gdje je trodnevnicu u danima pobijenih hercegovačkih Franjevaca u povodu 72. obljetnice jugokomunističkog ubojstva 66 hercegovačkih fratara predvodio profesor dr. Don Tonči Matulić sa KBF-a u Zagrebu. Bio nam je gostom 6. veljače, a u poruci je naglasio kako trebamo moliti najprije za istinu. Da budemo odvažni i hrabri izreći istinu, istražiti istinu i suočiti se s istinom. I to ne iz bilo kojeg drugog razloga, nego samo zato da bismo više voljeli i da bismo znali na pravi način oprostiti. Istina bez ljubavi, istina bez oprosta, ubojita je istina, jer govorimo o onoj istini koja nas oslobađa, a to je vječna Božja istina koja nam se pokazala licem u Isusu iz Nazareta. Ljubiti, ljubiti i oprostiti. I kada to izmolimo, milost da znamo primiti istinu, obhoditi se s njom, da će nas ta ista istina naučiti više voljeti, više ljubiti i da će nas ona sama u toj istoj ljubavi kojom nas ona odgaja i kojom nas upućuje poučiti da znademo oprostiti, bit će nam naravno puno lakše. I još nešto, nadati se boljemu. Nadati se na način na koji nas tu uči vjera nade. Sveti Pavao vjeru koju je navještao i propovjedao, vjeru u raspetoga i uskrsloga Krista, naziva vjerom nade. Da je nada u nas položena. Nada budućega vijeka koju mi već sada i ovdje možemo kušati u radosti. Da ono što je Bog nama namijenio, što nam je pripravio, da već sada i ovdje po nadi možemo živjeti. U susretu 20. veljače gostovala je Anita Martinac, diplomirana pravnica, poznatija kao spisateljica, osobito povijesnih romana Medaljon, Posljednji, a sada već i Od Franje do Franje. Ona je sudionica Domovinskog rata te nositeljica spomenice Domovinskog rata i medalja Ljeto 95 i Oluja,
članica Društva hrvatskih književnika Herceg Bosne i Matice Hrvatske, dobitnica niza nagrada za poeziju i prozu, među kojima i za roman Medaljon, koji je proglašen i romanom godine na hrvatskom portalu Kroroman. Taj roman bio temom susreta, autorica je iz njega izdvojila navod o škriparima sa snažnom porukom. Još je rekao da mu je Nikola pričao da su vrijeme uglavnom provodili razmišljajući o nekom sutra koje nikad nije svanulo. Jer takvo blagostanje u koju su vjerovali da će doći, nijedna vojska ne može osvojiti, ne može osloboditi, ne može izboriti, jer blagostanje ne dolazi silom, nego milom, voljom i radom. Za slobodu se ne gine, nego živi. Sloboda se stječe duhom, a ne puškom. Niti ima cijene, niti se plaća žrtvama. Kao što slobodnog čovjeka ne može porobiti niti jedan sustav, niti jedna vlast, ako misli svojom glavom, a ne slijedi mase. Možeš mu staviti okove na ruke, ali ne i na srce. U posljednjoj emisiji u veljači prošle godine gostovao je profesor dr. Fra Šimun Šito Ćorić na službi u Švicarskoj, profesor na sveučilištima u Mostaru i u Zagrebu, pjesnik, pjevač, kantautor. Mogli bismo nizati službe toga hercegovačkog Franjevca, zvanja i titule, no kako ga rado slušamo u pjesmi i u našem programu, zamolili smo ga da nam ispriča kako je nastala pjesma Tesarov sin. Ona izriča je bila onih vremena. Nastala je tamo kad je pokojni fra Ferdo Vlašić završio u zatvoru zbog Međugorja i ovdje. I onda na svezan je opet neko Jozo Zovko i to je dakle. A inače ta sudbina, već sam ja nju pjevušio malo u različitim verzijama u Americi, jer sam svaki čas čuo dok sam tamo studirao da je neko kući završio u zatvoru, da je progonjen, da ne, i onda ta ideja da je svezan svaki čas neko i da si ti sad i ti imaš svoju Galileju, ali i tebe odvode i tako, i da te popije noć i tako. Da. Dakle, izričaj naše povijesti i nadam se da se to više neće ponavljati, makar sam ja mislio da nećemo više morati pjevati tu pjesmu. Da. Ali vidim sad kad mislim i na naše u Hagu i ovo i ono, da i dalje moramo pjevati tu pjesmu. Slušate emisiju Susret, radio postaje Mir Međugorje, u kojoj se osvrćemo na emisije kroz proteklu 2017. godinu. Naši sugovornici pravo su bogatstvo, zaista ih vrijedi čuti, zato im se barem nakratko vraćamo u ovoj emisiji. Kad ne budem griješio i kad me ne bude ništa boljelo, onda sam umro. Funkcioniram tako što pobjeđujem bolest, svađam se s njom, nisi jača od mene. Rekao je u emisiji Susret našega radija 6. ožujka prošle godine Vlado Čutura, čovjek s 19 različitih dijagnoza, među kojima je i tumor na mozgu. Ja to jednostavno prihvaćam. Puno je lakše živjeti kad se prihvati križ, čemu kukanje? S križem se treba suočiti. Muka, smrt, uskrsnuće, to je život. Malo me skrpaju i idem dalje. Ne tražim čudo za se, nego samo da mi Bog dadne snage da mogu nositi svoj križ. Mi smo ljudi malo egoistični, Bog će odlučiti kad će nas uzeti. Ta je emisija emitirana u Korizmi, a naslovili smo je S križem kroz život. Vlado Čutura je novinar Glasa Koncila, pokretač i urednik više časopisa, pisac, pjesnik, crkveno i društveno angažirani vjernik laik, autor i suautor više knjiga, među kojima Molitvenika za bolesnike, Kroz tvoj dodir, duhovni pratitelj. Dragovoljac je i veteran Domovinskog rata, dobitnik više nagrada za novinarsko i drugo djelovanje, a mi poslušajmo njegovu kratku poruku. Volim osmijeh, ne volim biti namrgođen nikad. I često znadem reći da mi je najtužnije ako slučajno vidim kršćana koji nije vedra lica i koji je namrgođen, ili, a ne daj Bože, časnu sestru svećenika, liječnika, dakle, koji direktno rade s ljudima i koji bi trebali pomagati ljudima. Ja, to je nekako to je onda teško, kao da vidim da čovjek bježi od sebe. I zato je ono moja poruka, križ na rame, Boga na pomoć, osmijeh na lice i put pod noge i polako, bit će kako Bog odredi. A naravno, ovim putem svakako da i želim pozdraviti sve slušatelje Radio Mir Međugorje, posebno, dakle moju dragu Hercegovinu i
sve u njoj, naravno, ne isključujući, ne daj Bože, ni našu lijepu i prekrasnu Bosnu, jer ja uvijek kažem, nema Bosne bez Hercegovine, niti Hercegovine bez Bosne, i nekih Bog sve čuva, kao što su i ove naše pjesme bile, ali se križa ne boji, jer križ je ravnoteža i križ nas vodi, on je naš putokaz u našemu životu, jer bez njega čovjek bi bio nikakav i ne bi uopće pripadao onoj vrsti i onom biću kojim pripada, a što mu je Bog namijenio, dakle sebi sličan na svoju sliku i priliku. Gošća emisije Susret u ožujku bila nam je i doktorica Željka Markić, utemeljiteljica udruge U ime obitelji i pokretačica niza projekata i inicijativa na državnoj i nacionalnoj razini. Pitali smo je o iseljavanju, odnosno što bi moglo mlade zadržati ovdje. Pa mlade obitelji trebaju perspektivu, dakle trebaju radna mjesta, trebaju kredite kojim će im omogućiti da kupe pod povoljnim uvjetima nego ostali stanove. Treba im neko reći, važno nam je da ostanete, treba im i to reći, reći nemojte otići, mi ne želimo da idete, falite nam, vi nam nedostajete, ova zemlja ima nešto za vas. Dakle, ja sam neprekidno u novinama zadnjih godinu dana čitala tekstove koji prikazuju kao da je fenomenalno u Irskoj, u Njemačkoj, u Francuskoj, pa kad god odem tamo, ja sam sad nedavno bila sa Krešimirom Planinićem u Njemačkoj, u Minhenu. To nije tako. Ti ljudi naši ne žive super, nije im odlično. Ovdje poznaješ ljude, poznaješ jezik, imaš rođake, djedove, bake. Prema tome, tu ima mnogo toga u Hrvatskoj što je puno bolje nego vani. Ali ljudima treba omogućiti pravedno društvo. A to znači da on zna da ako je sposoban, pametan, obrazovan, da će dobiti posao. Da ne da se događa ovo što se sad izlazi na vidjelo, da je SDP-ova vlada dijelila poticaje za poljoprivrednike koji uopće nisu bili poljoprivrednici, a da su naši poljoprivrednici u Slavoniji, koji su uložili sve što su imali u svoja imanja, propadali. Dakle, to je nedopustivo. To ljude potiče da odlaze, jer nemaju povjerenje da sustav funkcionira. I borba protiv korupcije i za pravedno društvo je ono što će dovesti ljude da ostanu. Križni put hrvatske povijesti. 14 postaja za 14 stoljeća kršćanstva. Samo je jedna od tema o kojima je vrlo zanimljivo u emisiji Susret 20. ožujka govorio dr. Don Ivan Bodrožić, svećenik Splitsko-makarske nadbiskupije, pročelnik katedre povijesti kršćanske literature i kršćanskog nauka na KBF u Zagrebu, autor spomenutoga križnoga puta, ali i niza drugih knjiga, znanstvenih radova, članaka u brojnim medijima. Budući da je gostovao u Korizmi, poručio je: doista hode s Gospodinom, da se ne boje njegova križa i da se ne boje nasljedovati ga u svemu onom što znamo da su duhovna sredstva našega rasta, i neka im pred očima bude i lik naše nebeske majke koja nam je najbolji primjer toga, a i spomenuo bih da nas, evo u tom neka nas zagovara i sveti Josip, čija je danas liturgijska proslava, a on je zaštitnik hrvatskog naroda, pa da nam to bude poticaj da se ne bojimo duhovnog rasta, jer samo tako se možemo suočiti s budućnošću i možemo onda ići naprijed i iznijeti odgovorno breme budućnosti svoga naroda. Dragi slušatelji, ako želite poslušati neku od emisija Susret, možete ih potražiti na internetu, najbolje u tražilicu staviti naslov emisije, ime sugovornika i naravno povezati to uz pojam radiopostaje Mir Međugorje. A za posjeta župi Presvetoga Srca Isusova katedralnoj župi u Sarajevu snimili smo razgovor sa župnikom velečasnim Markom Majstorovićem i emitirali u ovoj emisiji. Kazao nam je pored ostaloga: mi ovdje imamo bar 3 puta godišnje duhovne obnove za žene. To vode sestre Franjevke, dakle bosansko-hrvatske provincije, sestra Ljubica, dakle to još sa jednom njihovom sestrom Ines ovdje organizira. Gledamo da to obično bude u Korizmi, već smo jednu sad imali u Korizmi, i da recimo u Došašću gdje se okupi lijep broj žena grada Sarajeva, i one dakle imaju jedan program od recimo 2 sata popodne, pa navečer završimo sa svetom misom u 18 sati, onda malo druženje, i evo nastojimo kroz to vrijeme, dakle obično su teme vezane za Korizmu, za Došašće, za evo teme koje bi mogle biti zanimljive za žene, i to je jedan vid pastorala gdje evo mnoge žene se malo otvore i za ispovijed, malo utješe, malo čuju nešto lijepo, malo se izvuku iz one svakodnevnice. I evo tako gradimo i naše župno zajedništvo i zajedništvo kao braće i sestara, a sigurno na taj način i evangeliziramo. To je nekako cilj. Dan nakon svetkovine Božjega milosrđa 24. travnja prošle godine u emisiji Susret govorili smo o toj temi.
imali smo više gostiju, a pater Andraj Voško, svećenik Družbe srca Isusova, koordinator koordinacije štovatelja Božjega milosrđa na nacionalnoj razini, koji je pokrenuo projekte štovanja Božjega milosrđa u Župi Trnovčica u Zagrebu, ishodio relikvije svetoga Ivana Pavla II. I svete Faustine, Župi, pored ostalog, nam je rekao u kojim potrebama se utjecati Božjem milosrđu. No, u dnevniku se stalno ponavlja dvije nakane. Za umiruće sada, za umiruće, jer mi ćemo pred Bogom odgovarati. Mogao si moliti za neke koji su umirali, nisi i nisu možda spašeni. A drugo za obraćenje grešnika, tvrdogornih grešnika. Tema prve svibanjske emisije Susret bila je Marija u Božjem promislu. Povod je bila knjiga Fatima u 100. obljetnicu ukazanja, vodič za hodočasnike, koju je napisao dr. Fra Tomislav Pervan. Taj omiljeni ispovjednik u Međugorju, radoslušani propovjednik, koji je doktorirao iz teologije s područja Novog Zavjeta, govorio je o ukazanjima, fatimskim tajnama, povijesnom i političkom kontekstu tih događanja, a mi izdvajamo naglasak o ispovjedi. Ispovjedanica je dar. Najljepši dar koji je ostavio Isus nama svima jest dar Euharistije, to je dakle, on koji je u tijelu i krvi, odnosno koji je u čaši i u kruhu, ali tako je isto i oprost grijeha. Ništa ne može dati čovjeku toliko mir u duši kao ispovijed, kao da riječ, ja to riješim tvojih grijeha i pođem miru Božjem. To je ta, ja bih rekao, relaksacija, to je opuštenje, to je taj kamen koji se s čovjekova srca odvali i gdje čovjek stvarno uskrisava. Dan nakon Nedjelje dobroga pastira razgovarali smo s fratrom koji nam je ekskluzivno otkrio kako se na brdu ukazanja u Međugorju kao tinejdžer zavjetovao bezgrešnoj, ne znajući tada ni za vojsku bezgrišne, niti da će na taj zavjet zaboraviti idućih 7-8 godina. Naš je sugovornik bio fra Ivan Bradarić, Franjevac konventualac, gvardijan samostana Svetoga Frane i rektor Hrvatskog nacionalnog svetišta Svetoga Nikole Tavelića u Šibeniku, duhovni asistent Vojske bezgrišne za Južnu Hrvatsku, urednik brojnih izdanja Veritasa, pa i tog glasila donedavno, a sada urednik glasnika Svetoga Nikole Tavelića u Šibeniku, Svetac. Izdvajamo njegov poziv. Ako vas putevi nanesu našom lijepom Dalmatinom, skrenite u Šibenik i dođite u naše Hrvatsko nacionalno svetište Svetoga Nikole Tavelića. Niz očinskih savjeta, pastirskih poruka izrekao je uzoriti kardinal Vinko Puljić, nadbiskup metropolite Vrhbosanski i predsjednik Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine u emisiji Susret 15. svibnja na Međunarodni dan obitelji. Zaželio je da shvatimo. Istinski shvate tu važnost, kako vjeru pretvoriti u naš svakodnevni život. Kako istinski s Bogom živjeti i računati. Jer ne znam što je gore, ili onaj bezbožni komunizam ili ovaj bezdušni kapitalizam. I to potrebno je stvoriti jedno društvo u kojem će čovjek biti vrednovan, život biti vrednovan, obitelj biti vrednovana. Tako da zapravo onda će imati pravu državu. Ako to nema, onda nema ni države. Zato je potrebno da svi budemo iste vjere, da se ugradimo u taj naš svakodnevni život i da računamo jedan s drugim, kako računamo s Bogom, tako ćemo zapravo moći i sretniju budućnost graditi. Pa na poseban način, kad god nam je bilo najteže, posebno naš narod se Gospi utjecao. Pa evo i u ovim teškim danima, neka zagovor Gospi nas prati u prvom redu da nam liječi rane, donese utjehu i hrabrost za život. Svjesnost je ključ svemu za čovjeka, naglasit će više puta u razgovoru i obrazložiti gost emisije Susret od 22. svibnja 2017. Don Angelo Bartulica, Amerikanac hrvatskih korijena iz Mizurija, župnik misionar u župi Svetih Petra i Pavla u Šimićima kod Banja Luke. Kada govori o odrastanju u obitelji, podcrtava kako roditelji nikada nikoga nisu ogovarali. Kada govori o modernom životu, uspoređuje ga s plaćanjem komoditeta koji nam ne trebaju i koji vode do nesreća i tuge. Kaže kako nas đavao želi uništiti i kako trebamo otkriti na koji nas put Bog vodi. Ja bih samo htio reći svima, ne znam
u kojem ste stanju, neke žive u strahu. Ako ste radosni, onda hvala Bogu. Ako ste u strahu ili ako patite radi neke tugu, onda ja dolazim sa porukom da će sve biti okej. Sve će biti bolje. Mora biti tako. Ja sam uvjeren, sinoć sam rekao, inače ne postoji Bog ili Gospa ako ne ide na bolje, jer moj cijeli život sada je ovisi na te dvije osobe, na Bog i na Gospu. I ja sam uvjeren da nam dolazi pomoć. Oni znaju što je narod u ovom kraju prošao za ove prošle 500 godina i dolazi liječenje, ili kao svako liječenje nije uvijek ugodno, ali na kraju ćemo biti cijeli i bolji i zdravi i najvažnije radosni. Govorili smo i o 50 godina katoličke karizmatske obnove u Duhu Svetom, i to sa sugovornicima, nacionalnim koordinatorima obnove u Duhu Svetom. A o svjedocima vjere i ljubavi u emisiji Susret 12. lipnja govorio je monsignor dr. Tomo Vukšić, vojni ordinarij u Bosni i Hercegovini, urednik knjige Svjedoci vjere i ljubavi protiv klasne mržnje komunizma za Bosnu i Hercegovinu. Povod razgovoru bilo je tadašnje predstavljanje drugoga sveska knjige Svjedoci vjere, osobna i kolektivna iskustva katolika u srednjoistočnoj Europi pod komunističkim režimom, a izišla je na talijanskom jeziku u Rimu. Poslušajmo poruku biskupa Vukšića. No, za kraj, ono što bih ja želio poručiti kao svećenik, kao biskup, svima onima koji ovo slušaju, ali i ostalima, jest to da, kao vjernici, kao kršćani, kad govorimo o tim svojim velikanima, govorimo tako da ističemo njihovu veličinu, njihovo herojstvo, njihovu krepost, njihovu ljubav, njihovo uvjerenje. Eno onaj primjer koji sam vam čitao, Jure Kežića, kako on umirući dijeli savjete. Da o njima govorimo tako da širimo njihov primjer svjedočenja i ljubavi, a da nas ne zarobi ona mržnja čijom su oni bili žrtve. Nekako vrlo često smo u napasti, ponekada možda i podlegnemo napasti da govorimo više o onima koji su progonili, to jest onima koji su mrzili, nego li o onima koji su svjedočili usprkos toj mržnji, odnosno usred te mržnje. To jest, moramo govoriti, barem ja tako mislim, da trebamo govoriti o tim svojim velikanima i svjedocima vjere na način da ne stvaramo novu mržnju, nego da stvaramo civilizaciju ljubavi, da evanđelju omogućimo da zaživi, i da ovi velikani na neki način budu pozitivna provokacija savjesti, čak i onima koji mrze, ne bili prestali mrziti, ne bili doživjeli obraćenje. Slušate emisiju Susret radio postaje Mir Međugorje, u kojoj se osvrćemo na emisije kroz proteklu godinu. Nakon ljetne stanke u rujnu gosti su nam bili međugorski hodočasnici otac i sin iz Sjedinjenih Američkih Država koji su svjedočili na 28. Međunarodnom molitvenom festivalu mladih u Međugorju, zatim 20-godišnji Tom, mladić iz Engleske, koji je rođen sa cerebralnom paralizom i kojemu je Međugorje postalo drugi dom. Invalidska kolica nisu mu prepreka za brojna prijateljstva koja sa svojim stalnim širokim osmijehom i ovdje ostvaruje. Potom, 25. rujna, gosti su nam bili Ante Čaljkušić, nacionalni voditelj inicijative 40 dana za život, i njegova supruga Sara. U zauzimanju za život poručili su: ja znam da se neće svima sve svidjeti, ali nema te udruge ili djelovanje nekoga koje je izašlo na razumijevanje sviju. Pa i sam Isus Krist svojim djelovanjem opet je ostao marginaliziran od mnogih kad su ga razapeli. Ako Bogo čovjek nije mogao sve okupiti oko sebe, pa ko sam onda ja da mogu s nekom inicijativom zadovoljiti cijelu crkvu ili cijeli hrvatski narod? Ne mogu, ja sam toga svjestan. I to što se događa u crkvi, imamo velike blagoslove svećenika, hrvatskih biskupa, a i pape Franje. Bili smo s njim prije Uskrsa, to je bilo jedan predivan susret. Ja bih samo rekla za kraj da ne zaboravimo onu Isusovu rečenicu što
učini se jednom od mojih malenih, meni ste učinili, a Isus je zbilja u tim malenima koji se ne mogu braniti. Ugostili smo i međugorske hodočasnike iz Soljana kod Županje i organizatore hodočašća iz Slavonije u Međugorje Ivanku i Ivu Grgića. Oni govore kao i mnogi koji su upoznali milost Božju preko Međugorja. Što reći, već veliko hvala Gospi za ovo mjesto. U listopadu nam je gost bio i pater Stjepan Fridl, glavni urednik programa Radio Marije Zagreb. Vrijedi poslušati njegovu poruku o potrebi jasnog i razumljivog govora. Vi možete ex katedra službe savršeno progovoriti, diviti se kako ste pametno rekli. Samo postavljam pitanje tko je to razumio. Pogledajte evanđelje. Jednostavno čitamo pojedine dijelove 100 puta i nisu dosadni. Uvijek nešto kažu. Ako svećenik se priprema na taj način, da ponajprije sebi stavi što to meni govori. Pa i sa nekim malim primjerom koji je iz života. Da opet to ne bude predugo. Da ljude zainteresira, ja vjerujem da to puno više znači, nego ne znam kakve smo sada teološke, filozofske misli iznijeli drugima. To spada na neko drugo mjesto, na stručna predavanja. Ali upravo u crkvi trebamo doživjeti obiteljski naš život i razgovor koji ne smije biti kompliciran, nego s puno ljubavi da jedni druge razumijem. 16. listopada 2017. godine navršilo se 100 godina postojanja vojske bezgrišne. Stoga je toga dana o toj molitvenoj vojsci, čudotvornoj medaljici, svetom Maksimilijanu Kolbeu i drugim temama u emisiji Susret govorio otac Zdravko Tuba, Franjevac konventualac, nacionalni asistent vojske bezgrišne. Kazao nam je da nikad u svom životu se ne zaustavljamo, da nikad ne posustanemo i da je onda u onim trenucima kada možda dođu teškoće, kušnje, trpljenja, bolesti, da ne gubimo nadu, već krunicom u ruci, sredi pade pivo, reče to je moje oružje, medaljicom oko vrata, Maksimilijan Kolbe kaže to je naša municija, uprisutnjemo i budemo svjesni prisutnosti Blažene Djevice Marije, Bezgrešne Djevice, svih milosti koje Bog po njoj daje, svakoj duši. I evo, živimo konkretno to zajedništvo. To je crkva. To je crkva, zajednica. Zajednica vjernika. Vjernika na istome putu prema vječnosti. Neka evo, Božji blagoslov uistinu bude u svakoj duši, u svakom čovjeku, u svakoj obitelji, posebno evo u našem hrvatskom narodu i u svijetu, neka vlada mir, kako bi ispunili tu volju Božju u svakodnevnici svoga života. Uz svetkovinu svih svetih i dušni dan o posljednjim stvarima u emisiji Susret 30. listopada govorio je dr. Don Ante Mateljan, profesor na KBF-u u Splitu. Bila je to prigoda za pitanje kako do vječnoga života. Vrlo jednostavno. Nekad davno je bila jako lijepo uglazbljena pjesmica koja je imala riječi: putem kojim Krist je pošao, cesta neka tvoja vodi, tad će sreća bit bez kraja, cilj tvoj bit će rajski dvori. Putem i načinom koji je Krist prolazio i kako je Krist živio i djelovao, suobličiti se Kristu, tako živjeti i ne bojati se. Sjetimo se da mi kršćani na groblju pjevamo. I to ne pjevamo baš tužaljke. Mi pjevamo aleluja. Pjevamo pjesme koje govore o životu. Jer i u ranom kršćanstvu slavlje mučenika pa i svetaca uvijek je bilo vezano uz Dies Natalis, uz njihov rođendan za nebo, ne samo za zemlju. Rekao bih i sebi i vama jednu riječ za koju vele bibličari da stoji 365 puta napisano u Svetom pismu. A to je: ne bojte se. Ne bojte se, veli Sveti Pavao, tko će nas rastaviti od ljubavi Božije u Isusu Kristu, Gospodinu našemu. Pa niti sama smrt. U poslanici Rimljanima Sveti Pavao se malo ruga smrti, pa joj govori: gdje je smrti pobjeda tvoja, gdje je smrti žalac tvoj. Ne bojim te se smrti. Ako sam s Bogom, odnosno ako dopustim Bogu da bude sa mnom i da me On vodi, jedino gdje me može dovesti jest k sebi. A kad dođem k njemu,
onda će to biti pravi život. Početkom studenoga naš je gost bio monsignor dr. Mile Bogović, umirovljeni i prvi biskup Gospićko-senjske biskupije, povjesničar. Govorio je o mučeništvu, o temi o kojoj je govorio na simpoziju Stopama pobijenih u organizaciji vicepostulature postupka mučeništva fra Leo Petrović i 65 subraće. To je nešto najveće i zato sigurno hercegovački Franjevci ili koji su znali što to znači mučeništvo, koji su znali što to znači patiti nevini, ili koji su znali da je to vrednota koju Bog najviše cijeni, sigurno da su otišli visoko na toj ljestvici, rekli bismo, veličina pod Božjim okom. I zato je dobro da budemo s njima povezani i da vjerujemo da njihov zakon može nam mnogo pomoći, da i mi te ključne vrednote ojačamo u sebi kako bismo u časovima krize imali dovoljno pozitivne energije da udarimo, što bi ono rekli, pravi putem. U emisiji Susret uoči spomendana svetoga Nikole Tavelića, prvoga hrvatskoga proglašenoga sveca, gostovao je svećenik koji čitav život rano rani ustaje prije 4 sata, fra Marijan Glamočak, redovnik provincije Svetih Ćirila i Metoda, sada u službi ispovjednika u Rovinju u samostanu svetoga Franje. Taj Franjevac u Australiji proveo 22,5 godine na službi u Hrvatskom katoličkom centru svetoga Nikole Tavelića. Vjerodostojno svjedočenje za Krista, gospodina, za crkvu svoju katoličku, za svoj hrvatski narod, Bog zahtjeva od nas. Ovo što se dogodilo u Vukovaru, ne smijemo zaboraviti. Bog nam je dao zdravo pamćenje i on želi da mi to pamćenje koristimo. I ne smijemo nikad zaboraviti žrtve poginulih, masakriranih, uništenih, razorenih i kuća i obitelji, života. To ne smijemo zaboraviti. Moramo na njih misliti, njih voljeti, preko groba voljeti. To je kršćanska ljubav. Smatram svjedočenjem da je mora biti povezano s patnjom, ne samo kod svetog Nikole Tavelića, nego s patnjom nas sada. Mi sada svjedočimo one ideale za koje je i sveti Nikola Tavelić, dakle, u ono doba svjedočio, a to je Krist raspet i uskrsli prisutan u duši, dakle, svih svojih vjernika. I stoga blagoslov i radost, mir, šalom svakom bratu i sestri čovjeku. I da svaki od nas bude navjestitelj i to vjerodostojnim svjedočenjem Krista gospodina. Bilo nam je drago kada smo u studenom mogli ugostiti i borca protiv Sotone koji se bavio egzorcizmom 30 godina. Bio je to monsignor don Milivoj Bolobanić, poznat po knjizi Kako prepoznati zamke zloga. Pitali smo ga kakav bi trebao izgledati naš život, naši dani, da nas Sotona ne dotiče. Čim se čovjek ustane, već bi trebao pomisliti prva stvar, Bog je tu i bez Božje pomoći ne mogu ništa, a s Bogom mogu sve. Bog mi može dati snage danas da sve ono što radim i u obiteljskom životu i na poslu, gdje god se kontaktima s ljudima, da mogu puno pomoći, da ljudi preko mene osjete da je Bog prisutan, da je Bog tu, da Bog djeluje i tako. Tako da, znači, već početkom dana već treba biti čovjek nekako otvoren Božjem duhu i spreman prihvatiti sve one poticaje milosti koje mu Bog daje da bi mogao djelovati i da bi mogao ne samo on sam vršiti ono što Bog od njega traže, nego da može i drugima pomoći. Tako bi trebali biti i roditelji, da kako je odgajati u tom smislu i svoju djecu. I vidi se gdje su obitelji takve, gdje je intenzivan vjerski život, gdje se moli i gdje se redovito idu na svetu misu, i tu djeca već to od malena prihvaćaju i poslije toga opet dalje kroz školovanje i kroz dalju izobrazbu primaju uvijek nove milosti i gospodin takve ljude osposobljava da budu pravi istinski vjernici i da mogu onda oni drugima pomoći i drugima otkriti pravu istinu i pravi put. I poruka za kraj. Poruka. Moja poruka je i dalje, to uvijek kažem, braćo i sestre, budimo svjesni
da je zlo prisutno u ovom današnjem svijetu, ali budemo svjesni da je Bog neizmjerno jači, da je On uvijek s nama, da nas On poziva, da na njega mislimo, da s njime surađujemo i zato nam je dao sve moguće milosti, dao nam je i njegovu majku, Blaženu Djevicu, evo danas ovdje smo u Međugorju, sigurno Blažena Djevica puno djeluje i ko se njoj moli i ko se nju zaziva, ona puno pomaže da se raskrinkaju zamke zloga i da se ljudi vrate na pravi put. I evo, preporučio bih da se svakako u našim župama, gdje god je to moguće, organiziraju duhovne obnove, jer kroz to ljudi otkrivaju pravu istinu, prepoznaju sve zamke zloga koji je danas toliko moćan i toliko prisutan i da na taj način onda dobiju oslobođenje i da onda oni koji su dobili pomoć Božju, milost Božju, da oni budu onda prenosioci drugima iz vlastitog iskustva, da mogu reći evo ja sam bio u toj i toj situaciji, ali Bog mi je pomogao, Bog mi je oslobodio, kreni i ti na taj put, dobit ćeš sigurno milosti i Božju pomoć. Tjedan kasnije ugostili smo don Damjana Raguža, župnika u župi Svetih Petra i Pavla u Rotemlje i upravitelja župe Stjepan Krst. Budući da taj svećenik pronalazi vremena za ljude, valja poslušati njegovu poruku kolegama. Braćo svećenici, u današnje vrijeme, makar koliko mi imali posla, obveza i tako dalje, svoji župnički, svećenički, primajmo ljude. Saslušajmo ih koliko je moguće. Istina, doće nam nekad i zlonamjerni. Istina, doće neki koji će nam krasti vrijeme, samo toliko da. Ali pokušajmo ih dobro primiti, nemojmo ih odmah spremati psijatru, ništa ja ne daj Bože nema protiv psijatra, ali često puta ni psijatri danas nemaju vremena, samo napišu recept i uzme lijekove i tako dalje. Treba ljude primiti, treba ljude saslušati, treba ljude koliko je moguće savjetovati, da bježe od zla, da ta prihvaća ih dobro, treba ljudima preporučiti molitvu, bez molitve nema života duhovnoga, vječnoga i treba moliti za svoj narod. U emisiji Susret 4. prosinca gostovao je Marijan Tustonja, mladi, tek promovirani prvostupnik socijalnog rada. Taj javnosti nepoznati mladić zanimljiv je po svom optimizmu unatoč nizu sudbonosno teških životnih okolnosti. Primjeran je po svom trudu, zalaganju, vjeri. Rođen je u Novoj Biloj, a odrastao u majčinom selu. Naglasio je: mladi žele promjenu. Mladi žele uspjet, ali ih se sputava u neku ruku. U posljednjoj prošlogodišnjoj emisiji Uoči Božića, 18. prosinca 2017. godine, naš je sugovornik, naš je gost bio uzoriti kardinal Vinko Puljić, nadbiskup metropolit Vrhbosanski, predsjednik Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine i Caritasa BiH. U toj emisiji U oči Božića naš nadbiskup kardinal Vinko Puljić nam je poručio: moramo kao vjernici shvatiti, Bog je sišao u ljudsku stvarnost, utjelovio se, postao nama bliz. I u biti to je glavna poruka Božja očitovana ljubav. I mi zapravo trebamo upravo postati bliži Bogu i bliži jedni drugima. I shvatiti da i ovaj Božić dolazi u našu stvarnost. Bog silazi u ljudsku stvarnost. I zato valja jednostavno shvatiti Božića, slaviti u našoj stvarnosti kako bi dobili i to Božićno svjetlo i Božićni mir i utjehu vjere da možemo se nositi sa izazovima života. Pa kad mi želimo jednim drugima čestit Božić, želimo da svi postanemo dionici te Božje očitovane ljubavi. I na kraju hvala vam, dragi naši slušatelji, što ste s nama i u 2018. godini u emisiji Susret. Nadamo se da vam je bilo zanimljivo čuti, kako se kaže u našoj najavnici, poznate ili manje poznate, ali svakako zanimljive i ljude vrijedne pozornosti. Naravno, donijeli smo samo kratke dijelove njihovoga govora. A u ovom susretu s vama su bili Jure Vasilj i Višnja Spajić i lijepo vas pozdravljamo do nove emisije za 7 dana u isto doba.